Glavni odbor Hrvatskog crvenog križa donio odluku da se drugi dio pomoći od po 4000 kuna stanovnicima poplavljenih područja isplati onima koji su 16. svibnja imali prijavljeno prebivalište i boravište na tome području, ako se njihov stambeni objekt nalazi na popisu za obnovu Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja u jednoj od 4 kategorije oštećenja. Prve isplate stradalima počet će sutra, a očekuje se da će sve biti isplaćeno u roku od 30 dana. Drugi dio novčane pomoći u ukupnom iznosu od 28 milijuna kuna također će se isplaćivati putem poštanskih ureda, te će kao i prvi put biti isplaćena i novorođenoj djeci. Za završetak isplate prvog dijela novčane pomoći potrebno je još riješiti prigovore o kojima će u idućim danima odlučivati komisije sastavljene od predstavnika Crvenog križa i lokalne vlasti. U Gunji su do sad podnesena 304 prigovora.